Studenti prve, druge i treće godine Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta u Tuzli Svjetski dan osoba sa Down sindromom obilježili su šetnjom od zgrade Baroka do gradskog parka sa korisnicima udruženja Korak po korak. Današnja akcija je napravljena kako bi se obilježio Svjetski dan osoba sa Down sindromom. Simbolično pada na 21.3. zbog toga što imaju trisomiju na 21. kromosomu. Mi smo se danas u stvari okupili da bi skrenuli javnost pažnju na osobe sa sindromom Down i u stvari da bi potaknuli priču, jednostavno javnost o njihovim problemima. O kakvim se problema susreću osobe sa Down sindromom? Pa znači oni pored toga što nemaju podršku javnosti, oni imaju probleme u vrtiću, u školi, zdravstveni sistem je loš, obrazovni i nadalje. Ovo je samo jedna od aktivnosti u kalendaru koju su obilježili studenti Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta u Tuzli, a prema riječima profesorice Edine Golać-Šarić, pravo je zadovoljstvo vidjeti studente kako primjenjuju usvojena znanja kroz proces rehabilitacije osoba sa invaliditetom. Ovo nije prvi put da studenti Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta organiziraju kampanju obilježavanja dana osoba sa Down sindroma i samim tim i pokazuju kako već i u studentskim danima da su njihova znanja, vještine, ali i njihova misija zbog čega su upisali Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet opravdana. Simbol Svjetskog dana osoba sa Down sindromom su šarene čarape, a nošenjem različitih čarapa iskazuje se podrška u borbi osoba sa Down sindromom i njihovim integrisanjem u društvo.